Evo, kao što se i Ministarstvo unutarnjih poslova i vlada već očitovali, u potpunosti neprihvatljivo i neprimjereno jednoj zemlji koja nije samo turistička zemlja, nego zemlja koja je otvorena i koja je uvijek bila dobar domaćin, dakle svim gostima, a naravno ne samo gostima, nego onima koji žive i borave u Republici Hrvatskoj. Dakle, strani radnici, odnosno radnici koji dolaze iz trećih zemalja i drugih zemalja, su izrazito bitni za realizaciju kompletno naše turističko-ugostiteljske usluge u Republici Hrvatskoj. Kao takvi su dobro došli, kao takvi su i dobri radnici i sudjeluju, dakle, u stvaranju nove vrijednosti, odnosno razvoju gospodarstva Republike Hrvatske, i prema njima bi se trebalo odnositi, naravno, sa istim načelu pristojnosti, prijatnosti, kolegijalnosti i suživota, kao i prema bilo kojem drugom građaninu. Dakle, osudili smo taj čin, osuđujemo ga u potpunosti, ali dopustite da kažem da, recimo, nekad se od takvih primjera možda radi puno veća priča nego što to ona uistinu jest, zato što, recimo, ako gledate događanja u drugim zemljama koja su vezana za nasilje bilo koje vrste, ili rasizam, ili kako hoćete, imate puno više toga u drugim zemljama nego što imate kod nas. Tu se ti neki izolirani incidenti dogode koji su u potpunosti neprihvatljivi, ali ne treba od njih raditi primjer, odnosno ne treba od njih preuveličavati u nešto puno veće nego što jeste. Imate koliko posljednjih godina imate stranih radnika u Republici Hrvatskoj, u svim gradovima, destinacijama u Republici Hrvatskoj, pa koliko ste imali takvih incidenta. Dakle, izrazito malo u odnosu na velik broj. Ali evo i moj poziv, poruka svim našim sugrađanima, naravno, i svima onima koji borave u našim destinacijama, da smo mi otvorena zemlja, zemlja pristojna, kulturna, o kojoj uvijek gajimo vrlo kvalitetan i ljudski odnos prema jedni prema drugima, i kakvi moramo biti jedni prema drugima, kao sugrađani, susjedi, takvi moramo biti i prema našim gostima, a prema našim radnicima koji su tu i s nama razvijaju naše gospodarstvo, s nama razvijaju i stvaraju dodanu vrijednost. To je jako bitno.